ime Hrvatske biskupske konferencije otvaram Hrvatski katolički radio da bude u službi istine, pravednosti, ljubavi i mira. Hrvatski katolički radio bit će glas crkve i time uključen u poslanje koje Isus Krist naložio svojim apostolima. U 1994. godine naši su biskupi na svojem zasjedanju, proljetnom zasjedanju, osnovali Hrvatski katolički radio. U listopadu je započela jedna novinarska škola koju je pokrenuo i vodio pater Mirko Mataušić. Očito je već tih godina fra Mirko Mataušić i prije nego je katolički radio službeno utemeljen odlukom biskupske konferencije iz 1994. godine, znao ili dobio nalog započeti pripreme ustanovljenja tog medija. I donio odluku, odnosno procjenu, da taj medij neće moći utemeljiti s postojećim novinarima koji su formirani u vrijeme komunizma, socijalizma, nego da je puno bolje ići formirati vlastiti kadar, mlade ljude s kojima će onda i katolički radio pomalo rasti. Sjećam se, evo, negdje u svibnju mi smo već preselili gore u prostore Sjemeništa sa Hrvatske radio televizije. Dolazila nam je gospođa Jasmina Nikić, sjećam se gospođa isto tako Ljiljane Gajski, povremeno je znala doći gospođa profesorica Marina Mučalo i još mnogi drugi su nam znali dolaziti, dakle profesionalci koji su nas počeli polako uvoditi u neke tajne tog cijelog novinarskog zanata, spikerskog zanata. Svečano emitiranje govornog programa započelo je 17. svibnja. Bilo je to u subotu uoči Svetkovine duhova i sjećam se da smo bili svi jako uzbuđeni jer smo očekivali da nam dođe na radio kardinal Franjo Kuharić, naš dragi kardinal, i pazili smo da svaki dio radija bude uređen i spreman za njegov dolazak. Nakon blagoslova mi smo se uputili prema programskoj režiji i studiju i tu je onda kardinal Kuharić izgovorio prvi govor, a iz tog govora ja sam upamtila njegove riječi. Poslanje je crkve navještanjem Isusa Krista učiti ljude i graditi kulturu života i civilizaciju ljubavi. I evo, to je smisao našeg radija i smisao našeg postojanja. S obzirom na sve te pozive kroz 25 godina naših slušatelja i koji nam zahvaljuju što smo s njima od ranih jutarnjih sati do odlaska na počinak, ja mogu samo reći jedno veliko hvala našim biskupima što su prepoznali čežnju hrvatskog naroda, da hrvatski narod ima svoj medij. Htio bih naglasiti da je ovo događaj koji je imala katolička crkva u 14. stoljeća svoga postojanja u hrvatskom narodu. A to je da postoji mogućnost da Božja riječ i evanđelje dođe u svaki dom i u svaku obitelj. Zahvalna sam i fra Mirku Mataušiću koji je kao vizionar osmislio program Hrvatskog katoličkog radija i ugradio čitavog sebe u taj radio. Hvala mu i na povjerenju i na strpljivosti, što nas je imao strpljivosti učiti svemu onome što nas je naučio i onda nam dati povjerenje da se izgrađujemo u voditelje i novinare i da sudjelujemo u navještanju Božje riječi i svega onoga što evo kroz ovih 25 godina radimo na Hrvatskom katoličkom radiju. Mislim da katolički radio do dana današnjeg zapravo nosi u sebi u velikom dijelu svog programa duh fra Mirka Mataušića. Fra Mirko je naime program katoličkog radija postavio ne kao uski program koji će se obraćati samo katoličkim vjernicima i to onim aktivnim katoličkim vjernicima koji su barem svake nedjelje u crkvi, nego ga je postavio kao jedan otvoreni tip programa koji je imao evangelizacijsku svrhu. A bilo je dobro i to što si mogao na HKR biti privučen čak i ako nisi vjernik. Čak i ako te ne zanimaju vjerski sadržaj. Bilo ti je ugodno. Dragi ljudi koji ti se obraćaju, dobra glazba
I tu i tamo možda neka informacija koju nisi znao o vjeri, a bilo ti je zanimljivo. Ali? I mislim da smo na taj način s vremenom privukli dosta ljudi koji ne bi nikad ciljano slušali HKR jer nisu vjernici. Mislim da je HKR od prvih dana bio otvoren i za katolike i za one koji su možda neke druge vjeroispovijesti ili se ne smatraju vjernicima. Početkom 90. godina, ljudi koji nisu živjeli u to vrijeme, teško će se toga sjećati, je vladala i velika duhovna glad ljudi po Hrvatskoj. U katoličku crkvu je ušlo i jako puno ljudi koji nisu bili praktični vjernici. Tad je to bilo nekako pomalo in i bilo je i dio novog identiteta koji se gradio. I mnogi od tih ljudi koji su se počeli sad zvati vjernicima su bili jako neupućeni i u istine katoličke vjere i u moralna pitanja i u praktična pitanja. Upravo te emisije koje su imale neku katehetsku dimenziju i koje su imale jednu vrst pouke koju su slušatelji preko tih emisija dobivali, su bile jako popularne. Ne sjećam se točno kad sam čula za HKR, ali bilo je to prije puno godina. Negdje u početcima kad se već oformio, kad je počeo s emitiranjem, onda sam postala slušateljica i slušala sam često jer mi je odgovarao taj mir i ta neka drugačija atmosfera koju nisi mogao ni na kojoj drugoj frekvenciji dobiti. U to vrijeme nisam mogla na drugim radiopostajama slušati o Bogu, nisam mogla produbljivati znanje, spoznaje o svojoj vjeri i ovo me jako privlačilo, čak i u tim mladim danima. Mi smo doista radio doživjeli kao nešto svoje. Sjećam se, nije se uopće pitalo koliko smo sati prisutni na radiju, posao je trebalo napraviti, još smo se i učili u tim prvim danima raditi. Tako da evo, to da sudjelujemo isto tako u nečem velikom, nečem jako važnom za crkvu Hrvata, nakon komunističkog režima kad evo, crkva nije imala nikakve elektroničke medije i tako dalje, sad konačno dobivamo svoj hrvatski katolički radio. I evo, želimo dati ono najbolje. Kad je došlo to vrijeme i kad se pojavio Hrvatski katolički radio, bila sam sretna. Mislim, Bože, hvala ti, barem nešto ćemo moći čuti ono što mi želimo, što treba. Što nam treba ipak nekakav i putokaz i u svijetu, ne samo u crkvi. Jednog dana moj muž dođe onako ushićeno iz kuće, iz kuhinje i kaže, pa gle ženo, prije par godina nisi smio reći uopće da si vjernik u firmi, a sad na nacionalnoj razini radio koji emitira kršćanski program. Pa to je fantastično, evo to je bio razlog da se moj suprug među prvima uključio kao prijatelj katoličkog radija. Dok sam bio na poslu i onda sam uključili radio i slušali. I onda na početku je bilo ono, a poslije, nakon godinu, dvije, nema, daj pojačaj. Čini mi se vrlo važnim da radio kao medij ima sposobnost dati informaciju na način kako ju današnji čovjek potrebuje i može čuti. I kroz informaciju, i kroz formativni sadržaj, kroz zabavu, kroz glazbu, kulturu. I mislim da Hrvatski katolički radio to njeguje već 25 godina. To nije samo radio koji je radio, nego jedno od onih gesla koje se vrlo često i vrte i u programu HKR-a, to je dobar radio za dobre ljude. I upravo jedna od svrha s kojima je osnovan HKR, jedan od ciljeva njegovog djelovanja mora biti da u ljudima potiče ljudskost. Zapravo se najviše sjećam ljudi. Tog jednog entuzijazma. I sjećam se te atmosfere. Dakle, mi bismo izlazili i nakon tih svojih radnih dana, okupljali se na biljarima, na druženjima. Tamo bi pale ideje za neke nove emisije. Igrali nogomet, radili neke turnire.
radili roštilje, jer smo se uistinu nekako osjećali kao jedna malo stvarno proširena obitelj. I znali smo i za privatne planove jednih drugih, kad se ko ženi, kad je koga cura ostavila, pa taj dan ne treba od njega očekivati previše programskog sadržaja. I uistinu smo, pogotovo tih prvih godina, bili jako, jako međusobno povezani i ta međusobna povezanost je iskrila i u našemu programu i vjerujem da su je i naši slušatelji isto prepoznali, pa možda čak i kao jedan od razloga zašto su nas zavoljeli. Da, druženja, to mi je ostalo u najljepšem sjećanju kad se osvrnem malo na te davne i divne početke radija. Sjećam se tog entuzijazma, dobre volje, puno mladih ljudi je bilo na radiju, studenata i svi smo se družili, ne samo na radiju, nego i privatno. Družili smo se na nekim gastronomskim večerama, pratili smo rukometna prvenstva zajedno, bilo je tuloma, bilo je sportskih aktivnosti, igrali smo badminton na velesajmu, doista je bilo svega. Neka prijateljstva su se održala naravno i do dana današnjeg, neki su se i zaljubili i oženili, tako da sad imaju neke druge obveze i puno manje slobodnog vremena, ali doista su to bili lijepi, lijepi dani. Današnji zaposlenici koji su jednim dijelom i od samih početaka i pridružili su se novi, mlađe generacije, su osnovni temelj jedne institucije. Bez žive snage, bez živih ljudi ne možete učiniti ništa. Vi možete imati super tehnologiju, tehniku koja vas okružuje, ako nemate operativne ljude, kvalitetne ljude, ljude koji znaju sadržaj i to znaju reinterpretirati, onda možete računati na svojevrsne uspjehe, pa to na neki način možemo potvrditi da je bio jedan svojevrsni rast slušanosti i praćenja Hrvatskog katoličkog radija zadnjih nekoliko godina. Zahvaljujući o trudu i radu tolikih onih vidljivih zaposlenika i onih koji su na neki način uvjetno rečeno u drugome planu, a bez kojih ne bi bilo ništa ovoga vidljivo i prepoznatljivo. Jedna velika kvaliteta koju ovaj radio ima su njegovi djelatnici, to jest ljudi koji ovdje rade. Njihova zauzetost ne samo da odrade svoj posao, nego da budu oni koji grade zajedništvo unutar kolektiva, i onda to odjekuje i to se čuje u valovima etera. Pa od samog početka Katolički radio ima dosta široku mrežu suradnika, kvalitetnih svećenika, kvalitetnih vjernika, laika, profesora, dopisnika s terena koji su bili na neki način vezani uz tadašnje biskupije i nadbiskupije. I sjećam se da su svi ti naši suradnici s velikim strahopoštovanjem dolazili na Katolički radio i s velikim strahopoštovanjem pripremali te svoje priloge, emisije i ulagali veliki trud u njih. Hrvatski katolički radio je zapravo bio najveći, najozbiljniji projekt kojega je Katolička crkva u Hrvatskoj u to vrijeme imala. 90. godina 20. stoljeća, pogotovo nakon Domovinskog rata, naši prokušani svećenici osjetili su potrebu da narodu ponude riječ života i živoga Isusa Krista, i kako je sloboda donijela i slobodu djelovanja crkve, osobito u medijskom prostoru, smatrali su medije sredstvom evangelizacije, sredstvom te duhovne obnove. Već sami su imali iskustvo vođenja seminara poput Patra Zvijezdana Linića, profesora Tomislava Ijančića, fra Smiljana Kožula. I jednostavno, ono što su imali na terenu u grupama, zajednicama vjernika, željeli su prebaciti u radijski svijet. I tu smo mi nekako našli svoje savezništvo, a usuđujem se reći da je njima dodan i pater Duda, koji je za riječ Božju uvijek bio oduševljen i kao profesor i kao svećenik i kao franjevac, tako da njegovo oduševljenje, to uopće nije bio problem prenijeti na radio. To su bili blagoslovljeni trenuci jer smo radili sa svjedocima, učili smo od svjedoka i to je prije svega bilo bogatstvo za nas koji smo bili u sustavu radija, a to što smo mi primili kao blago samo smo dužni dati i našim slušateljima. Toliko smo možda i mi njima dali potporu da njihova poruka, riječ ohrabrenja dopre do što većeg broja ljudi. I meni je posebno su bile emisije utorkom u 8:30 od profesora Tomislava Ivančića. To sam redovno slušala, čak sam imala i jedan rokovnik, u stvari još ga imam, gdje sam pisala datume i koja je tema bila i sve, i to sam jako voljela slušati. Gospodine, nauči nas moliti, da.
Hrvatski katolički radio ima takav duhovni program koji pomaže formiranju kršćanske duše. I nastojali smo kroz određene sadržaje implementirati i molitvene elemente. Još više htio bih reći da smo stavili naglasak za živu molitvu. Na taj način pokušamo napraviti stvarno zajedništvo sa crkvom koja nas prati preko evo, medija poput radija ili nekih drugih sredstava komunikacija koji su nam na raspolaganju. Na taj način činimo to jedno duhovno zajedništvo i zaista bih htio reći da bez molitvene potpore tolikih naših pratitelja i prijatelja puno projekata koje smo osmislili ne bismo mogli ostvariti bez toga. Budite s nama u molitvi krunice Božjeg milosrđa. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Hrista, kao zadovoljstveno za grijehe naše i cijeloga svijeta. Te 2002. godine možda središnje po meni je bio događaj upravo taj Uskrs fest prvi puta u Lisinskom. Mislim da je to i u kompletnoj hrvatskoj javnosti odjeknulo i onda godine koje su uslijedile nakon toga u Lisinskom pokazale su da je to bio zaista dobar pogodak. Ne treba zaboraviti da je Hrvatski katolički radio dao i nemjerljiv u ulogu u stvaranju tog cijelog jednog pokreta popularne duhovne glazbe, odnosno on joj je dao zamah organizacijom Uskrs festova i uopće puštanjem te glazbe u eter, jer nitko drugi osim katoličkog radija i Radio Marija na ograničenom području nije mogao popularizirati u toj mjeri ili do te mjere i tu vrstu novopokrenute umjetnosti. Ona je doduše postojala i prije, ali nije bila vidljiva, nije bila čujna. Mislim da je uloga Hrvatskog katoličkog radija u popularizaciji ove popularne duhovne glazbe, odnosno stvaranju cross-sakroscene, vrlo, vrlo bitna. Naime, činjenica je, dakle, mi smo jedini nacionalni radio koji je toj glazbi posvećivao veliku pozornost. Dakle, imali smo tu emisiju i imamo još uvijek tu emisiju Sacro Ritam, koja već 24 godine sustavno prati kompletno sva događanja na toj sceni, ali ne samo da prati, dakle, ta emisija je i stvarala ovoga nove ideje, nove putove. Tisuća treća godina bila je obilježena papom Ivanom Pavlom II, koji je treći puta došao u Hrvatsku, HKR je imao svoj improvizirani mali studio u Rijeci, od tamo smo pratili sva događanja koja kamo god papa išao, a znamo vrlo dobro da je obišao pola Hrvatske i da je na duhove same sjedište Katoličke crkve nije bio Vatikan, nego je bila Rijeka. To su bili trenuci velikih i emocija, ne samo hrvatskoga naroda, nego i nas koji smo to i medijski pratili. Samo nekoliko mjeseci nakon toga Ivan Pavao II. Odlazi u Banja Luku. On je proglasio Ivana Merca blaženim. Tako da i to bio još jedan razlog zašto je, mislim da je Ivan Pavao II. Obilježio 2003. godinu i na HKR-u, a onda nekako i na osobit način i u mome osobnom, pa ako hoćemo i profesionalnom životu. 2004. godine imali smo jednu posebnu akciju, ako tako smijem reći, a to je da je jedna od legendi HKR-a, Domagoj Pejić, da je odlučio poći papi pješice u Rim. U ožujku 2004. došla mi je na pamet ideja da krenem prema Rimu, da sve propješačim, da to bude moja zahvala njemu za sve što je učinio i moja žrtva njemu. Kako sam volio reći, da malo tih bolova s njegovog tekućeg računa Bog prebaci na moj tekući račun i da svaka muka, žrtva, molitva, da bude moja zahvala Bogu i molitva Bogu za njega.
I došao sam ravnatelju Šreteru, rekao sam Robi, ja ti idem u Vatikan, ja idem pješice, on je rekao imaš tjedan dana, razmisli pa mi dođi, reci nakon tjedan dana. Ja sam sutra pokucao na vrata kancelarije, rekao Robi, ja idem, pa šta dragi Bog da. 1000 km, 27 dana, dolazak u Rim, susret s Ivanom Pavlom II, izuzetno umoran i bolestan, došao sam pred njega, neko je rekao sa strane, mislim da je kardinal bio da je rekao Croato, Sveti Oče, hvala vam na svemu, Bog vas čuvao i blagoslovio. I to je bilo to. A sve je to bilo nekako uključeno i u proslavu 7. rođendana HKR-a, koji je te godine, dakle zaista isto na jedan vrlo reprezentativan način proslavljen u Lisinskome. Bili smo pozvani i supruga, ja smo prisustvovali tamo. To nas bilo se baš lijepo dojmilo, pogotovo kad je gospodin Domagoj došao iz Rima, bilo je iznenađenje, direktno je došao sa ona svog hodočašća i ispričao nam je svoje doživljaje i događaje. To je bilo jedan pečatljiv dio koji nam je stvarno ostao za uvijek u sjećanju. Rođendan Ivana Pavla II. Taj 84. je bio utorak 18. svibnja, privatno ga je slavio, ako je slavio, a ja sam pred njim bio na dan kasnije, opća audijencija 19. svibnja, čestitao mu rođendan, spremio se, spakirao stvari u domu Svetoga Jeronima gdje sam bio smješten i krenuo Croatia Airlinesom prema Hrvatskoj. I kad je zrakoplov prizemljio u Zagrebačkoj zračnoj luci, čuo se glas pilota, molimo gospodina Domagoja Pejića da se javi u kabinu zrakoplova. Ja sam se javio, čekao me policijski auto s rotirkama, dvojica momaka su me stavili u auto i direktno kroz Novi Zagreb preko mosta do dvorane Vatroslava Lisinskog, gdje se slavila 7. obljetnica Hrvatskog katoličkog radija, dakle 17. svibnja je rođendan, ali ovo je bilo 19. svibnja, jer slavim taj rođendan, nisam znao da mi se to sprema. Dovezli su me pred dvoranu, malo sam čekao i onda su me pozvali na pozornicu i tako sam ja bio jedan od jel učesnika tog 7. rođendana našeg radija. Vrlo svečano, dupkom ispunjen Lisinski, zaista nešto jako, jako, jako lijepo i meni osobno za sjećanje. Od ovih velikih priča i stvari na kojima je trebalo mjesecima raditi, naravno da su najupečatljiviji bili dolasci papa u Hrvatsku, ponajprije Ivana Pavla II., onda kasnije Benedikta XVI. I da su to bili veliki infrastrukturni i projektni, odnosno programski zadaci koji su pred nas stavljali velike izazove i tehničke prirode i programske, ljudske, svake druge energije koje je u to trebalo uložiti. I sigurno da ljudima na katoličkom radiju su možda najupečatljiviji upravo ti prijenosi svih tih zbivanja koja su bila povezana uz dolaske papa u Hrvatsku. Trebalo je dobro osmisliti i razraditi realizaciju tih projekata jer tehnika u to vrijeme nije bila dobro opremljena za terenske zadatke. A snalazili smo se na razne načine, neku opremu smo imali, nešto smo kupili, nešto posudili. U svakom slučaju kad s odmakom pogledam na to vrijeme osjećam ponos jer sam bio dio ekipe koja je imala priliku sudjelovati u tako važnim i velikim projektima. Drugo, te naše obljetnice, isto sjećam se da smo u njih ulagali dosta energije. Recimo 10. obljetnica radija, bilo je to 2007. godine. Ja sam tada, evo, niti godinu dana bio ravnatelj i zateklo me to. Htjeli smo to obilježiti na jedan što konkretniji način. Razmišljali smo što bi tu učinili. Meni je nekako uvijek bilo na srcu kako naš radio približiti ljudima. Na neki način sam zamislio da bi možda došli u 10 gradova i otamo imali program, s time da sam htio da unutra bude svakako uključena i Bosna i Hercegovina. Tako da smo onda izabrali 9 gradova u Hrvatskoj i jedan grad u Bosni i Hercegovini, to je bilo konkretno Livno. Tamo smo imali jednu nedjeljnu emisiju gdje smo prenosili misu, poslije mise smo evo predstavili tu župu koja nam je bila domaćin. Dakle, to svakako sam htio evo, u svim tim gradovima gdje smo došli da se susretnemo i s prijateljima Hrvatskog katoličkog radija i to su stvarno bili nezaboravni susreti. Dobro se sjećam projekta 10 gradova za 10 godina. Evo recimo, prvo je trebalo provjeriti mogućnost i organizirati povezivanje terenske ekipe sa studijem u Zagrebu. A budući da se radilo nedjeljama, prenosili bismo jutarnju misu u 10 ili u 11 sati, ovisno o rasporedu župe u kojoj bismo gostovali. Dakle, trebali smo doći, ozvučiti, sve postaviti, sve provjeriti da sve štima
I nakon što bismo završili prijenos mise, imali bismo kratku pauzu koju bismo onda iskoristili za premještanje opreme na drugo mjesto gdje bi slijedio nastavak emisije u kojem bismo imali intervjue sa župnikom, župljanima, prijateljima HKR-a, gdje bismo imali nastupe zborova, klapa i slično, i sve to moralo funkcionirati kako treba, besprijekorno. Hrvatski katolički radio uvijek je imao, vjerujem da i danas ima, poseban odnos sa svojim slušateljima, odnosno s prijateljima Hrvatskog katoličkog radija. Velika većina njih osjeća ovaj radio kao svoj, stvarno kao svoj. I kad čuju da ih evo molimo da se uključe i da nam pomognu i s tim malim financijskim prilogom, oni to stvarno žele. Mnogo puta ljudi nisu u nekoj mogućnosti da nam pomažu neko vrijeme, pa se ponovo jave, ponovo se uključe, ili čak me zovu i pitaju kad sam zadnji put platio, koliko sam vam dužan. I ljudi stvarno, stvarno nam žele pomoći. Slušatelji su imali potrebu uistinu pokazati u svakoj sitnici koliko im je stalo do nas. Ne sjećam se valjda tjedna ili mjeseca u kojemu na katolički radio ne bi došla, ne znam, neka kutija jabuka ili neki friško ispečeni kolači koje bi neka slušateljica iz Zagreba donijela neko tamo predvečerje jer je potaknuta nečim što je čula na Hrvatskom katoličkom radiju. Pa pamtimo slatke pakete, dobivamo kolače, dobivamo čokolade, dobivamo svašta ovoga naših slušatelja i pisma i pjesme evo, koje nam šalju. To je naravno bilo kakav znak pažnje, bilo kakva povratna reakcija, nama je velika radost. Prijateljstvo je odgovornost i to je jedan uzajaman odnos, odnos davanja. I mi smo neizmjerno zahvalni svakom našem prijatelju koji je spreman, evo, na neki način nas svaki mjesec donirati jednom malom simboličnim iznosom, jer na taj način se ugrađuje u svaku našu minutu emitiranja. Posebno nas veseli što ta obitelj HKR-ovih prijatelja raste iz dana u dan. Ima nas sada već više od 31-2 tisuće. Mislim da je taj radio vrlo objektivan i da daje kvalitetne informacije i da ga zato vrijedi slušati, poduprijet i financijski. Za HKR sam čula u crkvi prije 25 godina. Tamo su rekli da možemo biti članovi Hrvatskog katoličkog radija i ja sam postala tako član. Broj 9. Volim pomagati. Kad mogu, jel? Kad mogu, volim da pomognem i tu sam osjećala da trebam to napraviti i eto tako već 25 godina, jel? Pamtim mnoge razgovore, mnoge rečenice, mailove gdje ljudi kažu da smo ih dotaknuli, da smo, i ne znam, i kad dobiju nekakvu zahvalnicu, oni kažu baš mi je ta knjiga, baš mi je ta rečenica bila poticajna, baš ste pogodili ono, ko da ste znali da mi je to potrebno, gdje kažu da im mnoge emisije mnogo znače, glazba. Na neki način kažu da ga ne gase 24 sata na dan. U tom svemu ima i ona jedna stavkica, pomoć siromašnim studentima. Jer znam, kad je naša kćer starija počela studirat, supruga je izgubila posao, ja sam bio na minimalcu i znam kako smo teško živjeli. I onda smo na taj način htjeli da pomognemo nekom djetetu koje nije u mogućnosti da se školuje, da bi moglo školovati. I to nam je bio jedan poticaj isto tako da idemo, da podupiremo HKR. Jer HKR u svim svojim naporima i svemu uvijek je radio za dobre ljude. Pomoć siromašnim studentima je naša akcija koja već 20 godina ide i ja moram reći da ti ljudi imaju beskrajno povjerenje u nas. Znači, mi tim novcem pomažemo studentima već 20 godina i evo, uz to što pomažu i nama, čine veliko djelo da pomažu još nekome drugome uz pomoć nas i Hrvatskog Caritasa. Hrvatska katolička mreža www.hkm.hr. Hrvatska katolička mreža osnovana od hrvatskih biskupa 2014. godine i ona je na neki način formalno počela egzistirati tek 2017. godine, kada sam, evo, igrom nekih okolnosti ja postavljen za VD ravnatelja u početku, a kasnije i za ravnatelja Hrvatske katoličke mreže. Prvi ravnatelj bio je imenovan gospodin Anto Mikić i ono što je on na neki način pripremio, svojevrsni put ili trasu, mi smo samo nadogradili i pokušali dati jedan sadržaj koji je u tom trenutku bio adekvatan za potrebe integriranja svih čimbenika koji su ušli u sastav Hrvatske katoličke mreže. H
Hrvatska katolička mreža u svom sustavu integrira Hrvatski katolički radio, informativnu katoličku agenciju i rekao bih polje novih ili suvremenih medija komunikacija kao što su društvene mreže i evo, portali. U bilo kojem mediju je potreban ozbiljan tim za jedan ozbiljan dobar uspjeh. Mi smo to uspjeli kroz argumente, uspjeli smo kroz domoljubne minute, uspjeli smo kroz veliki EU projekt na valovima dobrote i sad da nekoga ne izostavim, tu ću stati. Želim reći da su sve naše emisije plod jednog zajedničkog rada i promišljanja, divnih ljudi u redakciji, naših vanjskih suradnika, ljudi koji su spremni ne raditi 8 sati u firmi, nego raditi evo ga, za opće dobro, za dobro crkve i u konačnici ostvariti svoje poslanje. S ponosom možemo istaknuti evo da danas Hrvatski katolički radio ima negdje oko 70% hrvatske glazbe u svom programu pod hrvatskom, dakle podrazumijevam glazbu hrvatsku raznih glazbenih pravaca, dakle to nisu samo najnoviji hitovi, kod nas možete čuti u programu i klape i izvođače koji tek dolaze, dakle kao i one koji na hrvatskoj glazbenoj sceni traju već dugi niz godina. Jedan od meni najdražih projekata na HKR-u je HKR Rock Club. Odrealizirati koncert uživo u radijskom studiju je dosta komplicirano, a odrealizirati rock koncert u studiju HKR-a u kojem se inače snimaju emisije kao Kava s Doricom ili U svjetlu Božje riječi je zaista zahtjevno. Dakle, nakon što bi završilo snimanje emisija, studio smo trebali transformirati u prostor u koji će bend donijeti svoju opremu, bubnjeve, gitare, postavit ćemo gomilu kablova, mikrofone i nakon što odradimo tonsku probu i odrealiziramo emisiju, studio smo morali vratiti u prvobitno stanje kako bi se ujutro ponovno mogle snimati emisije. Ili recimo projekt 250 minuta za 250 emisija, emisije Sacro Ritam, koja je trajala bitno dulje od tih 250 minuta. Dakle, paralelno program iz dvije režije, iz dva studija, 30 izvođača, 3 voditelja, 6 programskih realizatora, a u sve to činjenica da nas je uživo prenosilo 12 radijskih postaja izazivala je stres, ali i ujedno veliku motivaciju da taj projekt odradimo kako treba. S obzirom da smo mi katolički, onda svakako jedan vrlo bitan i važan segment naše glazbe je trebala biti duhovna, ali ne samo duhovna, nego i produhovljena ovoga glazba. Dakle, ne samo pjesme u kojima se spominje Bog, nego i pjesme koje su vrlo, vrlo produhovljenog sadržaja u kojima se Bog ne spominje, ali se u stvari o Bogu govori mnogostruko više. Mislim da glazba onako priprema dušu, da ona vjerski sadržaj može ući u dublje slojeve moje duše. Jako mi se sviđa taj glazbeni program na Hrvatskom katoličkom radiju. Kad ljudi hvale program Hrvatskog katoličkog radija, onda velik dio njih hvali upravo ovoga glazbu. Slušam redovno, naročito period kada se daje neka ozbiljna glazba, neovisno o autorima, a napose kada se daje crkvena duhovna glazba. Naša je ovoga inicijativa, dakle, da pokrenemo kategoriju popularni porin. U samom početku porina postojala je kategorija duhovne glazbe, 2 godine, ali onda su ju maknuli. I nakon par dopisa, oni su stvarno i pristali. Evo, kategorija kad je krenula te 2001. godine, prva dobitnica porina, mi smo ga nazvali popularni porin, jer je porin za popularnu duhovnu glazbu, je Željka Marinović. I evo, od tad do sad ta kategorija postoji. Naravno, da bi kategorija mogla opstati, mi smo nastavili sa našom nakladničkom djelatnošću i evo, u ovih 25 godina Hrvatski katolički radio je objavio više od 90 albuma, od kojih je 6 albuma dobilo porina, a 11 čak nominacije za porina. Što mislim da za jednu instituciju kojoj nakladnička djelatnost nije primarna, nego sporedna, je u istinu jedna velika stvar. Hvala Isusi Marija, dobrodošli u kutak za prijatelje Hrvatskog katoličkog radija. Tko je s nama? Slušamo vas, u eteru ste HKR-a. Izvolite. Ja sam jedna dugogodišnja vaša prijateljica. Evo recimo od prvih dana kad sam počeo raditi na radiju, pitalo sam se da li ovo stvarno ima smisla, kamo to sve skupa ide, donosi li to ikakvoga ploda. Da bi vremenom
se pojavljivale te povratne informacije kad vas nazovu ljudi i kažu vi ste promijenili moj život svakodnevnim slušanjem i bivanjem uz Hrvatski katoličkoj radio, vratili ste mi vjeru, vedrinu, ono što Isus isto i u Evanđelju zna lijepo reći, na nama je da zapravo sijemo, a On će dati da uzrastu plodovi. Profil rada u medijima traži i vjernike laike i vjernice laikinje. I evo kad se sjetim tih 90-ih godina koliko je malo žena bilo u nekakvim crkvenim institucijama, na nekim mjestima gdje su se donosile odluke, i kad pogledam danas, ovo je zaista bio jedan put gdje se krčila staza, ali gdje se puno postiglo zahvaljujući tome što su nam zaista i biskupi vjerovali. Vjerovali su da smo profesionalci i da smo ljudi crkve. To je silno važno. I vjerujem da laici koji su prošli kroz HKR ovih 25 godina na različitim službama osjećaju koliko je lijepa ta suradnja. Davno ju je zacrtao Drugi Vatikanski sabor, međutim vjerujem da smo mi jedan plod koji je to uspješno ostvario zahvaljujući uzajamnom povjerenju i otvorenosti i uvijek gledanju u zajednički cilj, a to nismo mi, nego naš Gospodin Isus. Privilegije raditi na HKR-u, zato što evo, postoji to jedno zajedništvo i ta jedna povezanost u molitvi. Od jutarnje mise u kojoj možemo sudjelovati svaki dan od 7:30 do evo, zajedničkog angelusa kojeg molimo uživo u podne, odnosno krunici Božjeg milosrđa koju smo evo, počeli emitirati na inicijativu samih zaposlenika HKR-a i onda se ono poput domina ono proširila i drugim medijima i drugim obiteljima. Uz ovaj srebrni jubilej, u svakom slučaju, moja čestitka svim zaposlenicima, onim bivšim, sadašnjim. Želio bi se spomenuti naših pokojnika koji su bili dio našega tima. Ja vjerujem da oni iz Nebeske crkve slave ovaj naš jubilej i duhovno smo povezani. Ako bi, velim, inače mu katolički radio i u budućnosti trebao graditi svoj identitet, svoju vjerodostojnost, onda je to upravo ta jedna sloboda. Sloboda ono djece Bože, skoro bih rekao. Jer crkva si to može dopustiti. Jedan medij u vlasništvu crkve si to uvijek može dopustiti za razliku od mnogih drugih koji možda iz raznih uvjetovanosti nemaju, nažalost, tu mogućnost. Ja vjerujem u budućnost ovog medija, jer elektronski mediji, a i digitalni mediji, i pogotovo novi mediji, su budućnost društva, a također isto i crkve. Neka radio u budućnosti bude i dalje glas ljubavi. Mislim da je to najbolji projekt. Naš auto je naša kapelica. Jer ovoga, kad smo u autu, onda se zajedno molimo i slušamo HKR. Ja kažem, to je moj radio, jer imam u kuhinji jedan stari tranzistor koji je Savu Rasulu, ali je uvijek je na katoličkom radiju. Se ne da ni trak, ona skalica pomicati sve, to ne smije niko dirati, to je moje. Dok je nas, bit će i Hrvatsko katoličkog radija.